Pozdrav svima ljudi, ja sam Crow Legend i ovo je moj prvi klip u kojem govorim, a nije pjesma. Kasnije možete u komentarima ostaviti što bi voljeli, što vam se više sviđa da ovako govorim ili da ubacim u intro neku pjesmu. Ovo što sam htio pokazati u ovom klipu je to da kako ja napadam na Town Hall level 5 selo, kao što sam na primjer ja na ovakvo selo, kakvu ja taktiku imam za napad ili strategiju. Pa počnemo. Kao prvo, uvijek stavim 2 ili 3 wall breakera. Zašto? Čisto radi toga što u Town Hall 5 mnoga sela imaju jako dobre zidove, neki čak i level 4, evo ja imam level 4, ali neki imaju 5, ne znam za 6, ali znam da 5 ima dosta sela. Tako da vam dobro doće par wall breakera. Wall breakere najčešće stavim prve, onda iza toga stavim 11, evo, malo giante, mogao bi ubaciti još koji giant, evo, a ne može stati više. Nema veze, ovo je dobro, vući ćemo, ok, sad bi mogao staviti giante, ne može, nema veze. Znači, poslije wall breakera kad unište zid, tamo stavim giante. Gdje stavljam giante? Najčešće prvo stavim giante da unište mortar ili wizard tower, pošto što su vam to najjači defenzi i na primjer mortar vam nemojte nikad stavljati strijelce dok vam divovi, to jest gianti, ne unište mortar, jer će vam ovaj mortar uništiti sve ove strijelice ili barbarijan ili što već god koristite, tako bilo što mogu uništiti ove gobline i svašta. Tako ja prvo uvijek idem uništiti mortar sa divovima i wall breaker uništi zidove. Sada, onda stavljam strijelce i wizarde sa strane. Wizarde obično stavim kada giant mi uništava, na primjer archer tower, pa onda sa druge strane stavim wizarda, kojeg wizarda da mu pomogne. I to bi bilo to. Strijelce uvijek stavljam okolo i strijelce ovo možete uvijek na početku staviti da vidite jel ima šta u clan castellu, stavljate pored clan castella strijelce. Primjer, ja se imam minionse u clan castellu kojemu je poslao lider ovog klana u kojem se možete pridružiti. Klan se zove Crow Kings Pro i trebaju nam novi igrači koji bi mogli igrati Clan War i sve primamo. Evo Ante ima pozdrav od mene, on vam je odličan igrač i evo možete vidjeti sad i njegovo selo. Dobro, sada idemo napasti da vidite kako stvarno djeluje ovaj napad. Prvo ćemo naći selo. Ovo selo možda bi mogao uništiti, ali rađe neću riskirati, pa ću pribaciti. Ovo je selo odlično. Ovo, Dosta je mortar, dobro. Još ću, na ovakvo selo bi se usudio napast. Mislim da će ovo biti lak napad. Da. Wall breakers. Mislim da će ovo biti. Evo sad ćemo odmah početi sa invazijom. Vidite da odmah vam, evo strijelce, mislim on mene prevariti, ja imam strijelaca koliko hoćeš. Sigurno ću ga dobiti. Wizard da ima. Evo, pogledajte, stavim wizarde stavim wizarde na top ove dok oni gađaju nešto drugo.
Mogao bi sad izgubiti, a neću. Mora dobiti ovo selo, pa barem sa 50. Stavit ću i lighting. Nisam rekao za spelove, pošto što na Town Hall imate samo lighting, onda ga samo i koristim. Evo, selo nije do kraja uništeno, to je dosta dobro selo bilo, ali ima, da uništite to, neće uspjeti, nažalost. Neće. Uspjelo je uništiti za proizvodnju eliksira sam se borio. I evo, nismo nešto previše dobili, samo 2000 golda i 18.000 eliksira, ali eto, tako stavio sam jedan napad. Dobro je, pa barem nam se vratio ovaj eliksir što smo ga potrošili. I to bi bilo to u ovom klipu, to jest videu. Kao što sam rekao na početku klipa, napišite mi u komentarima što bi više voljeli da ovako govorim u klipovima ili da stavim neku pjesmu. To bi bilo to i pozdrav.